Dobar večer, gledate Dnevnik televizije Herceg Bosne. Između ostalog, pogledajte. Ni danas nije održana sjednica Zakonodavno-pravnog povjerenstva Zastupničkog doma Federalnog parlamenta. Sud BiH i dalje nema nikakvih informacija o presuđenom ratnom zločincu Sakibu Mahmuljinu. Šemsudin Mehmedović, bivši član i jedan od osnivača Stranke demokratske akcije, osnovao novu političku stranku naziva Naprijed. Provjerili smo na čije glasove cilja. Iz Međunarodne zračne luke Mostar uskoro će se moći letjeti na 4 nove atraktivne destinacije. Stranka demokratske akcije i njezini sateliti u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine nastavljaju s opstrukcijama. Naime, zbog nedostatka kvoruma ni danas nije održana sjednica Zakonodavno-pravnog povjerenstva Zastupničkog doma tog parlamenta. Njezin rad se opstruira prije svega kako bi se onemogućilo imenovanje Marina Vukoje za suca Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Iako u medijima imamo jedan njihov stav da ne žele doći zbog poslovnika koji ja predlažem na dnevni red, nažalost on se ne pojavlju ni kako bismo razgovarali o dnevnom redu i pred svaku od ovih zakazanih, a neodržanih sjednica mi dobijemo neke e-mailove ili neke informacije od njih da su ranije preuzeli neke obaveze, tako da ja zaista više ne mogu da vjerujem da se radi o nekom političkom cilju, nego ovdje zaista govorimo o neradu i nedolascima na sjednice. Pri tome govorimo o profesionalnim zastupnicima čiji je posao da prije svega rade u parlamentu, ne dolaze na sjednice doma, na sjednice radnih tijela, a ne da preuzimaju druge obaveze jer ni ja, ni bilo ko od radnika koji rade u ovoj zemlji ne mogu se svom poslodavcu dan ranije javiti i reći zbog ranije preuzetih obaveze ja sutra neću doći na posao. Mislim da ista pravila trebaju važiti i za nas koji smo izabrani u ovaj dom, da radimo svoj posao za koji smo izabrani i primamo jako pristojna i velika primanja za taj posao. Sud BiH i dalje nema nikakvih informacija o presuđenom ratnom zločincu Sakibu Mahmuljinu, koji je nakon što mu je u travnju 2022. izrečena pravomoćna presuda, pobjegao iz Bosne i Hercegovine i nije se javio na izdržavanje kazne. Posljednju informaciju sud BiH dobio je od Turske da osuđeni Mahmuljin još nije lociran na njezinom teritoriju, rečeno je Srni, u sudu BiH. U studenom prošle godine navršila se godina dana od raspisivanja potjernice za bjeguncem, nekadašnjim zapovjednikom 3. korpusa armije BiH, koji je osuđen za zločine nad srpskim civilima i vojnicima u Vozući i Zavidovićima. Iz Ministarstva pravde u Vijeću ministara rečeno je ranije da su u rujnu prošle godine diplomatskim putem od pravosudnih tijela Turske obaviješteni da lokacija Mahmuljina još nije utvrđena. Domaća politička scena bogatija je za novu stranku. Šemsudin Mehmedović, bivši član i jedan od osnivača Stranke demokratske akcije, osnovao je novu političku stranku naziva Naprijed. Koji su glavni ciljevi i program novog političkog subjekta, te na čije birače Mehmedović može računati, istražio je kolega Dejan Perić. Šemsudin Mehmedović jedan je od osnivača Stranke demokratske akcije. Godinama je bio visoko pozicionirani dužnosnik, sve dok nije odlučio postati protukandidat Bakiru Izetbegoviću za predsjednika ove stranke. Prema tadašnjim tvrdnjama izbornog povjerenstva SDA nije uspio skupiti dovoljan broj organizacija koje su ga predložile, stoga je Izetbegović na stranačkom kongresu ponovno bio jedini kandidat. Mehmedović nakon toga razočaran napušta SDA i kreće u osnivanje nove stranke koju je nazvao Naprijed. Snažan Bosanski politički savez koji će odgovoriti svim izazovima, a nama će biti partneri svi oni koji budu komunicirali na način kako mi komuniciramo. Mi ćemo naravno u početku trpiti udare i pokušaje provokacija od strane nekih političara ili političkih stranaka, ali ćemo svakako stoički to podnositi i izdržavati i da pokažemo da se može biti drugačiji. Mehmedovićeva stranka pokušat će zauzeti radikalniju desnu poziciju na bošnjačkoj političkoj sceni, smatra Milan Sitarski iz Instituta za društveno-politička istraživanja. Uprkos tome što su međunacionalni pa i međureligijski odnosi
među najzategnutijim u Evropi, da je međunacionalno povjerenje na najnižem nivou možda među evropskim zemljama, da jednostavno na svim političkim scenama nedostaju relevantne stranke otvoreno desnog, pogotovo radikalno desnog opredjeljenja. Moguće će on pokušati da popuni taj nedostatak, možda je nekad na taj dio biračkog tela glasao za bosansku hercegovačku patriotsku stranku, koja je odvlačila možda nekih do 5% glasača na federalnom nivou, ali evo, već duže vremena prilično irelevantna. Ne isključuje mogućnost da se dio radikalnijeg članstva SDA odluči prikloniti novoj stranci. Tako što može pružati ruku saradnje trojici, vidimo da u posljednjih, kažemo, 15 do 20 dana postoje neki oblici koordinacije u glasanju stranaka trojke koje su vladajuće na državnom i federalnom nivou zajedno sa SDA, koje je opozicija na oba nivoa. Također u Uskosanskom kantonu su te stranke sastavile koaliciju, izolujući recimo DF. Ali DF, iako ima radikalnu poziciju u smislu državnog unitarizma, pokušava se profilira kao lijeva stranka. Tako da mislim da je upravo taj deset dio političkog spektra kod Bošnjaka je ono na što pikira nova stranka gospodina Mehmedovića. Nakon osnivačke skupštine održane u Tešnju, u Sarajevu je održan i prvi radni sastanak inicijativnog odbora, na kojem je donesena odluka o registraciji novog političkog subjekta. Županija Središnja Bosna među prvima je usvojila proračun za 2024. godinu. Odraz je to i stabilne političke situacije, kaže ministrica financija Mirjana Plavčić, koja je zadovoljna realiziranim u prošloj godini, a urađenim u svojim resorima zadovoljni su i drugi ministri s kojima smo razgovarali. Županija Središnja Bosna u novu godinu ušla je s usvojenim proračunom za 2024. godinu koji iznosi nešto više od 356 milijuna maraka. Opća geopolitička kao i ekonomska situacija nije se odrazila na prihode u toj županiji koji su i veći za oko 5 milijuna maraka. Stabilna financijska situacija omogućila je realizaciju planiranog u 2023. godini. S razlogom možemo biti zadovoljni i smatramo da smo u značajnoj mjeri poboljšali uvjete življenja raznih populacija, od branitelja pa do učenika, studenata, zdravstvenih djelatnika, uposlenih u javnom sektoru i tako. Govoreći o 2023. u Ministarstvu zdravstva ističu potpisivanje novih kolektivnih ugovora i povećanje plaća zdravstvenim radnicima, zašto je iz proračuna izdvojeno više od 10 milijuna maraka, što je, kaže ministar Matić, najveće povećanje plaća u zadnjih 10 godina. Matić ističe i niz investicijskih projekata koji se odnose na domove zdravlja i 4 županijske bolnice. Radilo se i rade nove lamele i proširenje kapaciteta zdravstvenih ustanova, a nabavljena je nova medicinska oprema i uređaj kako bi zdravstvene usluge bile što kvalitetnije. Pa ove godine smo uložili 7 milijuna maraka u kapitalne projekte za domove zdravlja i bolnice. 11 milijuna smo dali sredstava vezano za povećanje prava uposlenih i dali smo još 2 milijuna maraka vezano za materijalne troškove preko putem Zavoda zdravstvenog osiguranja. Novost u ovoj godini je da su odlukom vlade u Županiji Središnja Bosna plaćanja premije zdravstvenog osiguranja, to jest markice, oslobođeni i umirovljenici sa najnižom mirovinom. To smo ove godine posunirali 750 tisuća maraka, znači prema informaciji iz Zavoda za mirovinsko osiguranje utvrdili smo da ima 25.411 osoba koje su osobe sa najnižom mirovinom u našoj županiji. Za sve njih Ministarstvo zdravstva će doznačiti Zavod za zdravstveno osiguranje, a oni će moći svoju markicu od premiju besplatno preuzeti u poslovnicama Zavoda. U Ministarstvu obrazovanja, mladi, znanosti, kulture i sporta također ističu poboljšanje statusa zaposlenih u školstvu, subvencije predškolskih ustanova, besplatne udžbenike za učenike osnovnih škola, proces digitalizacije, a najavljuju i kurikularnu reformu od jeseni. I pokušat ćemo staviti čovjeka, odnosno dijete, evo kad je u pitanju dijete i mlade osobe, staviti nekako prioritet. Uzmajući sve ove demografske pritiske koje nam se dešavaju, znači realno da nam malo populacija stari, da dosta mladi ili se manje rađa ili odlazi, pokušat ćemo konačno da budemo društvo koje nekako mladima i djecu stavlja u nekakav društveni prioritet. Mislim da će nam to biti, evo, bar kad je u pitanju ovaj resor u kojem sam ja
da će nam to biti jedna od prioriteta. Jednostavno, mi jesmo i ministarstvo za mlade, i za odgoj, za obrazovanje i to nam treba biti pozvani tu biti lideri u kreiranju tih stvari. Nastavit će se započeti radovi na izgradnji škola, ali i na unapređenju muzejske djelatnosti, te će se bolje posložiti stvari kad je riječ o kulturi i sportu, za koje se iz proračuna izdvaja po 0,5%, ističe Domić. Samostalni sindikat radnika u BHRT-u upozorio je danas na tešku socijalno-materijalnu situaciju zaposlenih u BHRT-u te da tom emiteru slijedi gašenje ukoliko se ne uspostavi drugačiji način raspodjele zakonom propisane RTV takse. Iz sindikata poručuju kako nemaju novca za plaće i doprinose dok se drugi razmeću njihovim novcem. Moram reći da verbalna podrška postoji na svim sastancima koji su održani. Kada se govori o problemima BHRT-a, svi su raspoloženi da se oni riješe. Međutim, osim verbalne, do danas nikakvu drugu, odnosno konkretnu podršku, niti bilo kakvo rješenje nemamo, niti je ono predloženo. Situacija je sada još teža obzirom da smo ostali bez načina prikupljanja RTV takse. Ugovor do danas nije potpisan. Iz Međunarodne zračne luke Mostar uskoro će se moći letjeti na 4 nove atraktivne destinacije. Naime, Zračna luka Mostar i grad Mostar u prošloj godini objavili su javni poziv za izbor najpovoljnijih ponuditelja za uspostavu subvencioniranih redovitih letova za 2024. godinu. Talijanska zrakoplovna kompanija Sky Alps ispunila je postavljene uvjete te poslala privlačnu ponudu za izravne letove za Rim, Minhen, Bari i Veronu. Ovo je samo početak pozitivne priče koju donosi nadolazeća godina i radujemo se što ćemo zajedno s putnicima graditi uspješnu budućnost zračnog prometa iz Međunarodne zračne luke aerodroma Mostar, poručili su iz Zračne luke Mostar. Dodali su kako će detalji o ovom važnom koraku za razvoj zračne povezanosti Mostara biti objavljeni kroz nadolazeće dane. Podsjetimo, Mostarska zračna luka je započela s projektom preuređenja interijera i eksterijera kojim planira osuvremeniti i poboljšati funkcionalnost prostora. Mogu li zamah gospodarstvu dati mali biznisi s dobrom idejom? Svjetski primjeri takozvanog uspjeha iz garaže pokazuju nam da mogu. BH Engineering Week je događaj koji okuplja i nagrađuje upravo inovativna rješenja iz mnogih industrijskih branši, odnosno područja. Što je Irsku lansiralo gospodarski i demografski? Bio je to procvat industrije koja ne traži mnogo sirovina, prije svega informatičke grane. To je polje u kojemu zahtjevi idu samo uzlaznom putanjom. Takvu priliku je iskoristila i mala tvrtka iz Širokog Brijega. Par kompjutera i vješto razvijanje ideje. Puno smo vremena potrošili i na istraživanje i na komunikaciju s potencijalnim klijentima kako bi došli do situacije da imamo funkcionalnost koja je jednostavna, odnosno da imamo korisničko sučelje koje je intuitivno. A to je ono što su ponudili tvrtkama. Digitalizacija svakodnevnog poslovanja štedi vrijeme i novac. Mi inače radimo rješenja po narudžbi, dakle po mjeri klijenta, s tim da smo evo sada u situaciji da imamo vlastiti proizvod na tržištu. To je softverski sustav Metricon koji je namijenjen za organizaciju i upravljanje aktivnostima održavanja proizvodnih strojeva, transportnih vozila, nekretnina i druge imovine. Za spomenuti Metricon su nagrađeni na nedavnom BH Engineering Weeku. Događaj je to koji se posljednjih par godina orijentira upravo za priznanja inovativnim idejama. Njihova priznanja su dobivale tvrtke koje su već narasle iz faze start-upova do uspješnih izvoznika. Do sad smo mi birali znači validirane proizvode, proizvode koji rade, koji funkcionišu, za koga smo mi kao žiri znali to je to, radi, sad možemo ocijeniti bolje ili slabije. Ali sad kad smo dobili inovatore, to su patenti, to su inovativne ideje, to su možda eventualno neki prototip da je napravio i tu već za neke su stvari toliko komplikovane da bi trebao jedan dobar konzorci, jedan dobar žiri samo pojedinačno da ih ocjenjuje. Tako da smo mi, međutim, dobili smo i toliko dobrih radova iz jedne i iz druge, znači iz kategorije pravnih lica, iz kategorije fizičkih lica, da smo prezadovoljni. Dakle, okupili su mnoge domaće, već svjetski uspješne ljude, davali poticaja, srećom dobra ideja često nađe put do tržišta i bez organiziranog sustava. Dakle, u nekom momentu je država zakazala jer ona je napravila da ima 11 ministarstava sa imenom inovacija koje adekvatno nemaju
niti kadrovi, niti su spremni da se bore sa inovatorima na način na koji zahtjeva današnje vrijeme. Mi im dajemo priliku da pokažu što rade, čime se bavi, ali evo zadnje dvije ili tri godine odlučili smo da im dajemo priznanja koja im omogućavaju lakše da dođu do ili do nekih partnera ili do novaca iz nekih budžeta. Ipak dobre prakse postoje. Federalno ministarstvo trgovine je otvoreno digitalnim trendovima. U zadaći vlastitog resora imaju brendiranje domaće proizvodnje, a neki njihovi programi se već uveliko koriste. Već u ministarstvu postoji niz platformi gdje se rade ti određeni registri, recimo za agente, odnosno privna društva ili obrtnike koji obavljaju poslove posredovanja u prometu nekretnina i tako dalje. Znači, sve ono što pojednostavljuje i građanima na jedan transparentan, nada se transparentan način omogućava uvid u rad i registre i da dobije odgovarajuće podatke koje njih interese. Na stranici BH Engineering Weeka jasno stoji odgovor na pitanje kakva je naša budućnost u odnosu na Europu i svijet. Ključni izazov je strategija kako izgraditi i zadržati talente u inženjerskim granama da bi intelektualni kapacitet donio prevagu baš ovdje. Zbog zahtjevnosti realizacije trajnog rješenja na prometnici u sjevernom izlazu iz Mostara, a koja se križa s magistralnom cestom M17 i čestih prometnih nesreća koje odnose i ljudske živote, na kritičnom raskrižju uskoro bi trebali biti postavljeni semafori kao privremeno rješenje. Kao trajno rješenje planirana je izgradnja kružnog toka. U tijeku je procedura izrade novog projektnog rješenja ulaska i izlaska u sjeverni dio grada Mostara. Grad Mostar u suradnji s cestama Federacije odlučio je povećati stupanj sigurnosti do konačnog završetka projekta. Proces vode ceste Federacije Bosne i Hercegovine, grad Mostar zadužen je za eksproprijaciju imovine kako bi se križanje moglo adekvatno napraviti. Sad bilo je tu nekakvih lutanja zadnjih par godina da li će rješenje biti nekakav cut and cover, odnosno podvožnjak u izlaznom dijelu grada, kružni tok, semaforizirano križanje. Tu je struka dala svoje mišljenje da to bude kombinacija tog podzemnog jednog tunela koji je za izlaz iz grada Mostara i jednog kružnog toka koji bi više služio za ulaz i promet na M17. Grad Mostar je pokrenuo svoje obveze koje radimo i već traju procesi izvlaštenja tih zemljišta koje su potrebne za izgradnju takvog jednog infrastrukturnog projekta i tu smo poprilično kraju. Ogromne gužve stvaraju se na sjevernom izlazu, posebno u vrijeme turističke sezone. Ovo raskrižje iz MUP-a HNŽ-a smatraju crnom točkom na magistralnoj cesti M17. Raskrižje je vrlo nezgodno za motorna vozila koja iz smjera Mostara uključuje se na M17, idu u smjeru Sarajeva, znači tako da nemaju pregled dovoljan i tako da imamo tu velik broj prometnih nezgoda sa smrtno stradalim osobama, težim tjelesnim povredama i velikim materijalnom štetom. Procijenjeno je da bi na ovom raskrižju privremeni semafori bili jedni od jeftinijih i zadovoljavajućih rješenja u prijelaznom razdoblju do izgradnje konačnog rješenja. Zajedno sa gradom Mostarom je donesena odluka da se kao privremeno rješenje uradi semaforizacija postojeće raskrsnice, te je pripremljen projekat semaforizacije. Što se tiče ovog glavnog projekta, ukoliko dobijemo brzo urbanističku suglasnost, u toku ove godine bi se dovršila eksproprijacija i dobila, nadam se, građevinska dozvola i raspisao natječaj za izvođenje radova. Ovo je značajna investicija za koju će novce osigurati vlada federacije u skladu sa dinamikom realizacije. Procijenjena vrijednost, za sad nemamo projektantski predračun, pa je od 7 do 8 milijuna. Početkom veljače očekuje se postavljanje semafora i cesta Federacije nadaju se kako će do konca godine biti planova za izgradnju kružnog toka. Pokazatelji iz MUP-a HNŽ-a su kako je dosadašnjim izgradnjama kružnih tokova smanjen broj prometnih nesreća.
Prva novogodišnja akcija darivanja krvi koju organizira Crveni križ grada Širokog Brijega u suradnji s transfuzijskim centrom SKB-a Mostar održana je danas. Inače, Crveni križ Široki Brijeg organizira 14 akcija godišnje, a danas se veliki broj Širokobriježana odazvao na poziv. Prizor koji budi optimizam. U prvih sat vremena u Širokom Brijegu prikupljeno preko 60 doza krvi. Recite mi, li inače darujete krvi? Da. Da. Zašto? Koji je razlog? Kap krvi spašava neko život. Koliko puta ste u životu dali krvi? Zvančno 15, nezvančno preko 20. Evo mi je bio 12. put danas. Koji je razlog? Pa, ako već mogu pomoć nečim što se regenerira samo od sebe, zašto ne pomoć? Bolje je dat nego da mi daju. Iako zbog godišta više ne može darivati krv, Srećko Slišković je danas ponosan što vidi mlade koji su se odlučili na ovu humanu gestu. Nažalost, ne mogu već godinu dana, obzirom da je zakonom određeno od 18. dakle do 65. godine i to je već bilo prije godinu dana, tako da ja sam stao na 70 darivanja i na to sam ja ponosan, iako bih želio još, kažu može zdravstveno, ali sustav me neće primiti, tako da više ne mogu darivati. Odakle je ova ljubav prema darivanju krvi? Evo, kad ste krenuli? Pa evo, ja sam to još od mladih dana i onako mi smo jedna ekipa bili koji smo počeli lagano darivati i onda je malo krenulo i onda već je kasnije kad se pređe 20 i nešto, onda malo i rivalstvo nastaje i tako. U prošloj godini prijavljeni broj dobrovoljnih darivatelja krvi bio je 480, a iz Crvenog križa Široki Brijeg ističu kako svake godine ta brojka raste. Široki Brijeg prednjači po tom pitanju Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, a mi kao Županija Zapadno-Hercegovačka smo druga županija u Federaciji Bosne i Hercegovine po omjeru broja stanovnika i broja darivatelja krvi koji redovno daruju krv, što nas iznimno veseli, znajući činjenicu da se krv ne može zamijeniti ničim, se može umjetno stvoriti i zbog toga sentiment i animacija naših darivatelja je snažna i motivirani su da daju krv. Preko 1000 doza krvi prikupi Županija Zapadno-Hercegovačka na godišnjoj razini. Kada uzmemo brojku od 11.000 doza koliko je godišnje potrebno SKB Mostar, Crveni križ Županije Zapadno-Hercegovačke sa svojom strukturom prikupi preko 1500 doza. Tako da značajno sudjelujemo u održavanju operacijskih zahvata i svega drugoga što se događa u SKB Mostar. Na tome smo iznimno smo ponosni na tu činjenicu. Ne treba posebno naglašavati kako su dobrovoljni darivatelji krvi bogatstvo, a jedna doza krvi spasi 3 života. Mjesec sjećanju znaku je rukometnog europskog prvenstva u Njemačkoj. Na ovogodišnjem euru sudjelovat će reprezentacije Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Očekivanja od prvenstva za naš dnevnik iznijeli su hrvatski reprezentativac Marino Marić i trener izviđača Toni Čolina. Euro u Njemačkoj je pred vratima, ostalo je još 6 dana do službenog početka, a hrvatski rukometaši posljednje pripreme odrađuju u Poreču. Izabranici Gorana Perkovca rezultat će u prvom krugu tražiti protiv Španjolske, Austrije i Rumunjske. U drugi krug prolaze 2 prvoplasirana, a zato će otvaranje sa Španjolcima itekako značiti, ističu naši sugovornici. Tu ćemo zapravo vidjeti kako će se možda i cijeli turnir odvijati. To je možda malo jednu ruku nezgodno jer je prva utakmica i dosta određuje, a prva utakmica je tradicionalno uvijek nosi dozu nervoze, opipavanja i ta prva je uvijek najteža. Ovako znamo da Španjolci imaju odličan scouting i sigurno da Španjolci svaki probaju sve napraviti da uđu dobro u turnir. Imaju najboljeg možda trenera po mene na svijetu i treba to biti jako oprezan pri pripremi utakmice i pri prikrivanju onoga što bi možda trebali raditi protiv Španjolaca. Dodatni vjetar hrvatskim rukometašima bit će velika podrška s tribina. Pošto sam igram u Njemačkoj, znači osim da je velika zainteresiranost i za kartama i za posjetom, tako da će to biti jedan lijep spektakl. S druge strane, reprezentacija Bosne i Hercegovine se nalazi u grupi sa Švedskom, Gruzijom i Nizozemskom. Naši sugovornici ističu kako BiH rukometaši trebaju šansu tražiti utakmicama protiv Gruzije i Nizozemske. Tu bi mogli gledati svoju šansu i
Sad ne znam momentalno u kakvom je stanju ekipa, točno kako su odradili ove pripreme za europsko prvenstvo, ali sve u svemu želim i podršku da i oni naprave dobar rezultat. Da, ja vjerujem da se može pobijediti ta Gruzija i vjerujem da bez Kai Smitsa Nizozemska nije ista ekipa, ali opet nećemo se zavaravati, Nizozemska je svjetlosnu godinu ispred nas. Čolina dodaje kako se zadnjih godina proširio krug favorita, te kao glavne favorite vidi Dansku i Španjolsku. Meni je sigurno glavni favorit Danska i Španjolska ako uspije iznenaditi. Mislim da Španjolska također može napraviti dobre stvari. Francuzi, Hrvatska, Njemci, mislim da su to neke ekipe sa Norvežanima, mislim da su to ekipe koje će se tražiti za to treće, četvrto mjesto. Kao i proteklih godina i na ovom prvenstvu će nastupiti dosta BiH Hrvata. Stvarno jedno onaj izvor talenata i zato uvijek spominjem i pokušavamo što više, znači, i reklamirati taj sport i dovesti ga u prvi plan da se mladi bave, jer zaista ovo podnevlje bogato talentima i čega se god otaknu ti momci i djevojke, znači, budu uspješni. Znači, što s toga tiče, evo i ove godine imamo dosta Hercegovaca i jednostavno ne može se bez njih. Bez Hercegovaca ne ide, da. Hrvatska i BiH svoje susrete prvog kruga na europskom prvenstvu igraće u Mannheimu. BiH prvu utakmicu igra protiv Švedske 11. siječnja, dok Hrvatska prvenstvo otvara dan kasnije utakmicom protiv Španjolske. Došli smo do kraja dnevnika. Hvala na pozornosti i doviđenja.